Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Današnje video gledate napušteno selo Skrte. Evo odavde smo došli, evo nas na raskrsnici. Ovdje pravo se skreće za to selo, a ovaj ovamo put voli za isto napušteno selo koje se zove Ivica. Idemo ovamo. Selo je na nekih 950 metara nadmorske visine. Ovo je sami početak prema selu. Mali spust i onda slijedi uspon, pripada opštini Bugojno, udaljeno je neki 15 km od Bugojna. E sad ovaj potok kako se zove, ne znam. Sad ne znam koliko vi vidite, ali ovdje su prve kuće sela Skrte. Da vidimo koliko ima u njima stanovnika. Da li je možda 1-2 ili nema više nikoga. Evo kako okolo izgleda livade. Veliki pašnjaci. Odavde sam došao. Idemo. Idemo ovim putem prema selu. Evo, sve smo bliže i bliže selu. Ima ovamo ovaj dio sela. Čuju se ovce. Znači ima života. Ja sam mislio da je skroz napušteno. Ima i ovamo kuće. Snimit ćemo sve. Evo kako izgleda okolo. Ljudi, prelijepo je. Evo ovamo se vidi selo Planinca. Na oko 1200 metara nadmorske visine. Sve smo bliže i bliže kućama. Da vidimo i to selo. Selo Skrte. Evo ovdje se selo račva na dva dijela. Ima ovo desno i ima ovo lijevo. Ajmo mi prvo ovo lijevo snimiti. Selo ima 17 kuća. Možda do 20 i sa štalama i sa svim objektima. Samo da ne bude cuka. Tuga me je strah. Evo dolazimo do prve kuće koja je nažalost propala. Vidiš, ovo je prije bilo one letvice. I ko blato se ono lijepilo. Glineni oni zidovi. Kako se već to zove. Ovdje dolazimo do ovaca. Kako lijepo. Odmaraju ovčice. Baš im je lijepo. Evo ovdje još jedna srušena kuća. Vidite. Dok je to. Ovdje saka ova. Propala. Evo, stara bosanska kuća. Vidite ovu gore. Pomi. S ove kuće s vremena na vrijeme obiđu. Evo, ova se i ne koristi. Selo Skrte iz popisa stanovništva 1981. bilo je 67 osoba, a 1991. godine bilo je 56 osoba. 2013. godine bile su 32 osobe. Danas je taj broj u 2024. godini nakon 11 godina puno manji. U ovome dijelu jedna, dvije kuće da se nekad boravi u njima.
sad idemo vidjeti ovaj drugi dio sela. Evo nas ponovo na ovoj raskrsnici. Idemo vidjeti drugi dio sela. Evo, dolazimo odmah do prvih kuća. Ovo selo je na 950 metara skoro nadmorske visine. Evo vidite. Ova je kuća ovdje napuštena. Dole bio slagani kamen, a ovamo gore moguće daska, glina i onda zaštićeno limom. Šta vam je kvalitet ovih štala? Svaka kvalitetna. Vidite ovdje, napuštena, nema jedna, dvi kuća, samo ovdje jedna kuća naseljena. Ako niste, zapratite kanal, ako vam se svidio ovaj video, ostavite lajkić. Ako imate kome, preporučite ovaj video prijateljima. Možda ima neko ko je prije živio u ovome selu, pa nije odavno bio. Hvala vam na gledanju i vidimo se u sljedećem videu.